Hej, zdravo ljudi, Vjeran je, HCL.hr i dobrodošli u novi i drugi po redu The Elder Scrolls Online video tjednik. Zadnji put sam se uhvatio nekih generalnih stvari bez da sam ulazio u dubine i mogućnosti koje igra nudi, stoga ovaj video će biti malo više orijentiran na ono što je uistinu bitno. Za MMORPG najvažnija stvar je svakako player versus environment sadržaj ili PvE skraćeno. Ukoliko MMORPG nije čvrst i zabavan u tom segmentu, teško da će dobro proći kod publike. Naravno, PvP je također vrlo bitna stavka, ali velika većina ljudi igra MMORPG igre prvenstveno zbog PvE sadržaja. Potim mislim svakako na tamnice ili tiga dungeone u koje ulazite i prelazite timski s više igrača. Kod ESO-a priča počinje s Group Finderom, odličnim dodatkom uz pomoć kojega vas igra automatski povezuje s ljudima koji također žele očistiti određenu tamnicu. To je definitivno potreban dodatak koji bi svaki moderni MMORPG trebao imati u startu, što nažalost nije uvijek istina. Naravno, i dalje je moguće sastaviti grupu konvencionalnim putem tako da pozovete poznanike ili jednostavno derete se po chatu zone u kojoj se nalazite dok ne pronađete ljude, ali uvijek je bolje ubaciti se u tražilicu i jednostavno raditi questove ili nešto drugo dok vas igra sama ne spoji s ljudima. Nakon što pronađete grupu, možete se direktno teleportirati u dungeon i tu zabava počinje. Kompozicija tima može biti zbilja raznolika, neke dungeone je moguće odraditi bez Holy Trinity postave, odnosno bez standardnog tima Tank, Healer, DPS, ali druge poput primjerice dungeona Banished Cells, jednog od početnih dungeona do levela 15, jednostavno za takav dungeon morate odraditi s postavom koja ima naravno Healera, Tanka i DPS-a i još uz to svi moraju biti i veći level nego što sam dungeon zahtjeva na papiru. Što svakako znači da u ESO ne fali izazova, a vrlo lako je odraditi stvari krivo i snositi posljedice koje u principu znače vašu smrt, ali veliki račun za popravak kao i trošenje kamenja s dušama ukoliko se želite oživjeti na licu mjesta ili oživjeti nekog drugoga. Ono što me ugodno iznenadilo je zamjenjivanje jednog seta oružja drugim usred borbe. Primjerice, u jednom sam dungeonu samo dijelio štetu neprijateljima dok sam u drugom bio liječnik, ali sam u bilo kojem trenutku mogao prebaciti na oružje s kojim dijelim štetu ukoliko sam to poželio, te u sekundi isponova se prebaciti na oružje za liječenje i tako dalje, tako bliže. Znači ono, prvo radim DPS, zatim se prebacim na healera pa se opet vratim na DPS i to je to. Riječ je o vrlo interesantnom sistemu koje vas ne ograničava, nego potiče na više specijalizacija i uloga po liku. Zašto biti samo damage dealer kada možete biti i tank i healer u isto vrijeme? Sa svakim oružjem dolazi i drugačija raspodjela sposobnosti koje naravno vi to organizirate po vašoj želji. Da ne bi bilo zabune, ukoliko želite s oba oružja primjerice biti damage dealer, možete, ništa vas ne spriječava. Druga stvar koja me ugodno iznenadila je svakako uloga liječnika, to jest healera. Dok je ta uloga uvijek najgora i najdosadnija za većinu igrača u svakom MMORPG naslovu, u ESO može biti zbilja zabavno. Svakako je i posao koji je vjerojatno najteže savladati, pogotovo kasnije kada su u pitanju veteran dungeoni za 12 ili čak 24 osobe. Stvar je u tome da morate ciljati osobu koju želite liječiti, a u isto vrijeme morate paziti da liječite sebe. Tank ne može uvijek držati agresiju na sebi, tako da često neprijatelji idu na vas, čak vas mogu i prekinuti u vašim akcijama. Sve u svemu vrlo dobro odrađeno, a uloga liječnika, to jest healera, nikada nije bila zabavnija i dinamičnija. Sami bossovi koji vladaju tamnicama su tematski raznoliki, neki su naravno lakši, neki su teži, rijetko koji je čisti takozvani tank and spank, gdje samo stojite, udarate po njemu dok ne padne. U 90% slučajeva, uglavnom, ako idete tim pristupom, nećete postići ništa, pa čak i u ovim prvim tamnicama za niže levele. Iza napornog dungeona svakako dolazi slatka naslada u vidu stvari koje ispade od bossova ili koje dobijete iz riješenih zadataka vezanih uz taj određeni dungeon. Stvari koje ispadaju nisu uvijek kvalitetne, pa čak ni rijetke, i to je odlično zato što je do dobre opreme teško doći, što će rezultirati dugotrajnim i zabavnim endgame sadržajem. Ako vas stvari iz dungeona razočaraju, možete se uvijek okrenuti craftingu, odnosno samostalnom pravljenju oklopa i oružja. Možete unaprijediti sve profesije do maksimuma,
toga ograničenja nema ni tu, a maksimalni level profesije je isti kao i kod vašeg lika, odnosno 50. Crafting je vrlo jednostavan, stvari koje vam ne trebaju rastavljate na komponente, te uz one koje skupljate po svijetu koristite za stvaranje itema po vašoj volji. Stvoreni item je zatim moguće i unaprijediti, ali prilikom unapređivanja postoji uvijek šansa da će vam se item uništiti. Osim ukoliko nemate pri ruci dostatan broj bitnih i rijetkih komponenti koje će vam omogućiti 100% šansu uspjeha. Eto, s time bi ja u biti i završio ovaj tjednik. U idućem tjedniku uhvatit ćemo se korisničkog sučelja, PvP scenarija i talenata, pa svakako obratite pozornost prilikom vaše posjete HCL-u, a od vas kao i uvijek očekujem da ćete pratiti naše objave na Facebooku i Twitteru, pretplatite nam se na YouTube kanal ako niste i lajkat ćete ovaj video ako to želite. To bi bilo to, dragi moji ljudi, i do idućeg videa, pozdrav! Thank you.